Poštovane gledateljice i gledatelji, dobrodošli u novo izdanje emisije Zagrebački prsten. I danas putujemo Zagrebačkom županijom, te vam donosimo pregled najvažnijih događanja s područja županije u proteklih 7 dana. U Svetom Ivanu Zelini održana je sjednica gradskog vijeća, na čijem dnevnom redu se našlo ukupno 18 točaka. Među najvažnijim valja izdvojiti usvajanje prijedloga rebalansa gradskog proračuna. Vijećnici gradskog vijeća grada Sveti Ivan Zelina usvojili su na održanoj sjednici prijedlog rebalansa proračuna. Jedan od najvažnijih razloga rebalansa je uključivanje nekih od projekata za koje su se pojavili uvjeti za prijavu na natječaje, kao i korekcije vezane za nagli porast cijena energenata. Danas smo imali prve izmjene proračuna, znači rebalans. U tom rebalansu su uključene neke bitne stavke koje su nam važne za realizaciju projekata. Ono prvo koje bi istaknuo, to je izgradnja terena sa umjetnom travom, gdje smo upravo nedavno potpisali ugovor sa Hrvatskim nogometnim savezom. Tu su neki drugi projekti koji sad mogu bez problema ići u realizaciju. Jedan razlog za rebalans su bili i cijene energenata, znači obzirom da su porasle cijene i struje i plina i da smo već do sada na energente potrošili onoliko koliko smo prošle godine u cijeloj godini, to smo sad također trebali korigirati. A još jedna bitna odluka koja je danas bila, osim ovih programa, to je pokretanje izmjena prostornog plana. Zadnje izmjene prostornog plana su bile 2015. godine, a ovo će nam pomoći da još neke stvari unaprijedimo i još dodatno postanemo zanimljiviji svim investitorima. Upravo vezano za porast cijena energenata, kako poslovica kaže, u svakom zlu ima i nešto dobro, tako je i u ovome slučaju. Gradu će se u velikoj mjeri isplatiti provedba projekta modernizacije sustava javne rasvjete New Light. Kako će se on isplatiti u duplo kraćem roku od planiranog? Pa da, mi smo prije 2 godine krenuli u zamjenu javne rasvjete po takozvanom ESCO modelu, znači da se financira iz uštede, i projekcija je bila da će se taj projekt isfinancirati, odnosno otplatiti kroz 10 godina. Mi smo tu bili malo čak i stroži, pa smo tražili čak i efikasniju LED rasvjetu, što s ovim rastom cijene energenata je upravo ispalo pun pogodak, tako da evo, umjesto 10 godina investicija će nam se vratiti otprilike za 5 godina, znači kroz sljedeće 3 godine, a nakon toga ćemo zapravo imati puno veću uštedu. Šteta je što je zapravo to samo onako, nije ušteda direktna, znači neće nam ostati više novaca, ali ćemo puno manje trošiti. Znači ovako, otprilike je procjena da bi 3 milijuna kuna godišnje više plaćali za struju da nismo napravili ovu promjenu. A onda kad gledamo 5 godina po 3 milijuna, to su ozbiljni novci. Grad je zabilježio i značajan gospodarski rast, a sama stopa nezaposlenosti na području grada je minimalna. Pa da, rast gospodarstva je odličan. U zadnjih godinu dana su otvorena 3 nova trgovačka centra. Grade se i proizvodna hala jedna, uskoro je najavi još jedno veliko skladište. Tako da gospodarstvo je stvarno u zamahu, koliko god je u okolici kriza. Stopa nezaposlenosti je na rekordno niskim granama. Ako gledamo prema broju stanovnika, to je otprilike oko 1% nezaposlenih. Na radno sposobne je to možda malo više, ali zaista ko želi raditi, posla u Zelini ima i to me veseli. Među ostalima valja izdvojiti usvajanje odluke o sufinanciranju programa predškolskog odgoja i obrazovanja u dječjim vrtićima kojima grad Sveti Ivan Zelina nije osnivač. Završetak školske godine za djecu iz Marije Gorice ne znači prekid edukativnih aktivnosti. Naime, nakon završene svečanosti započeo je već dobro poznati i uhodani projekt Ljeto u Mariji Gorici. Kad je započeo prije 7 godina, projekt Ljeto u Mariji Gorici, putem kojeg djeca za vrijeme praznika imaju priliku kroz 2 tjedna trajanja sudjelovati u nizu radionica i izleta, kao takav je bio jedinstven u Hrvatskoj, a danas taj primjer slijede i mnogi drugi. Želja mi je bila da jednostavno djecu odmaknemo od tehnike, znači od kompjutera, od televizora, od mobitela, jer znamo da je to neminovno, da se oni moraju s tim družiti, takav nam je život, ali barem smo malo napravili jednu drukčiju priču gdje oni barem tih 15 dana zaborave na tu elektroniku. I ove godine vidite sami da je 105 djece upisano
na ljeto u Mariji Gorici, što je impozantna brojka i vidite da je velika zainteresiranost. Mi smo, eto, moram reći, danas preko 100 učenika uspjeli okupiti koji će sudjelovati u 6. projektu ljeta u Mariji Gorici. Govorim 6. jer je važno naglasiti taj kontinuitet koji je načelnica pokrenula prije 7 godina, jer 2020. nismo držali projekt radi poznatih mjera koje su tada bile. Bilo bi još puno više, odnosno bilo je puno više zainteresiranih i učenika i roditelja iz okolnih škola. Međutim, naši kapaciteti su, eto, popunjeni vrlo brzo i ja vjerujem da ćemo mi sa 110 učenika sljedećih 14 dana raditi u 7 radionica svakoga dana od 9 do 13.30 sati sa djelatnicima škole i, moram naglasiti, sa brojnim udrugama koje nam se priključuju u ovom projektu. Polaznici ljeta u Mariji Gorici su po završetku svečanosti za kraj školske godine odabirali aktivnosti u kojima žele sudjelovati u sklopu ovog projekta. Tu će biti kuhanja, tu će biti i kuhanja pekmeza i izrada cvijeća od strugotina drveta, tu bude izrada iz gline, iz drveta. Svaki ima za sebe neku radionicu. Uključeni su svi i profesori, učitelji škole i tehničko osoblje, evo i udruga Marija Gorička Zipka, svi ćemo dati jedan doprinos da nam budu djeca zadovoljna, a da pritom se svi skupa malo podružimo. Gledajte, oni se bi malo podružili, upoznali jedni druge, ali nismo ni zatvorili granice općine, uzeli smo i djecu sa susjednih općina i to nam je doista drago i to je za, naglašavam, i ove godine kao i do sad besplatno, znači roditelji niti djeca nemaju nikakvo opterećenje da moraju nešto platiti, a ovoga, jer nam pomaže i Zagrebačka županija, na to im doista veliko hvala, i općina Marija Gorica. Pritom i škola je tu koja nam također, evo ga, kuharica u školi koja će pomagati da djeca imaju i topli obrok, i mislim da smo s time zaokružili jednu cjelinu. Biće to jako, jako lijepo druženje i moram priznati da sam doista sretna. Zato što je to jako zabavno i zato što tamo igramo puno igra i idemo sa lovcima u šumu. I ja sam izabrao kuhanje zato što sam mislio da će kuhanje, zato što mislim da je kuhanje zabavno. Da li doma pomažeš puno? Da. A kaj najviše volite kuhanje? Najviše volim kuhat torte i kolače. Pred djecom su bez sumnje dva nezaboravna tjedna u Mariji Gorici u kojima će uz druženje steći i mnoge nove korisne vještine. Sukladno novom zakonu o turističkim zajednicama, sve turističke zajednice na području Hrvatske, njihovo 300-tinjak, moralo je provesti izbor za direktora. Tako se morao provesti izbor za novog direktora u turističkoj zajednici Savsko-Sutlanska dolina i Brigi. Sukladno novome zakonu o turističkim zajednicama, ovih dana je završila većina natječaja za izbor direktora turističke zajednice na području cijele Hrvatske. Tako je bio i raspisan natječaj za direktora turističke zajednice Savsko-Sutlanska dolina i Brigi, na kojeg su se prijavila dva kandidata. Morali smo sukladno novom zakonu, morali smo napraviti reizbor, odnosno izbor direktora turističke zajednice. To ne vrijedi samo za našu turističku zajednicu, nego i za cijelu Hrvatsku, tako da su se i regionalni direktori i direktorice mijenjale isto tako i po turističkim zajednicama. Mi smo imali dva kandidata i naše povjerenstvo je zapravo dalo povjerenje ponovo direktoru dosadašnjem, Vladimiru Šinku, pošto je tek 2 godine direktor, tek je zapravo i prošla pandemija na neki način i dali smo mu šansu da se dokaže u još jednom mandatu. No to ne znači da se direktor turističke zajednice može opustiti u narednom mandatu. Ja vjerujem da će to biti tako i kao što smo mi zamislili, ali kažem, uvijek ukoliko ne bi bili zadovoljni, mi ovoga uvijek možemo prihvatiti ili ne prihvatiti godišnje izvješće, tako da naravno kontrolu nad direktorom ćemo imati kao što smo imali i do sada.
Očekujemo puni angažman pošto je korona prošla, ali evo kao što smo već i ove godine imali dosta manifestacije, pokazalo se da korektno je odrađivao svoj posao, pa ćemo mu dati povjerenje još za jedan mandat. Dosadašnje povratne informacije s terena donose pozitivne komentare na organizaciju manifestacije od strane novog starog direktora. Da, evo kao što je vidljivo u ovoj godini dosta se tim manifestacijama, dakle na cijelom području naše turističke zajednice, pristupilo na jedan, rekao bi, bolji način, kvalitetniji, sadržajniji i koliko čujem većinom čujem pozitivne komentare na sva naša događanja koja su bila na području naše turističke zajednice. Naravno, uvijek može bolje, trudit ćemo se da to bude još bolje. Na kraju treba istaknuti kako je turistička zajednica Savsko-Sutlonska dolina i Brigi nakon gotovo 11 godina svog postojanja i velikog broja raznolikih održanih manifestacija ispunila i svoju inicijalnu svrhu. Krenule su pripreme za gradnju, odnosno proširenje groblja u Žejincima u općini Luka. Načelnik se osvrnuo i na probleme vezane za finalno opremanje novoizgrađene općinske škole. U mjestu Žejinci, u općina Luka, u planu je povećanje broja grobnih mjesta. Također općina ima u planu izgradnju puta koji će omogućiti lakši pristup novom dijelu groblja. Evo ga, nakon dužeg vremena rješavanja imovinsko-pravnih odnosa, to jest otkup dijelova čestica od 7-8 vlasnika, uspjeli smo to koliko toliko riješiti, tako da smo krenuli sa ozbiljnim pripremama za gradnju u prvoj fazi 25 do 30 grobnih mjesta, a da bi se to moglo napraviti, moramo napraviti i cestu koja vodi iz groblja pa prema tom donjem, znači novom dijelu groblja. Tako da bo to jedna lijepa da bude lakši pristup prema grobnim mjestima. Nakon što je najstarija škola u županiji oštećena potresom, sredstvima Zagrebačke županije izgrađena je nova škola u kojoj će u narednoj školskoj godini krenuti učenici s područja općine. Da, evo, zahvaljujući našoj županiji i našem županu Stjepanu Kožiću, općina Luka je dobila jednu modernu, veliku, novu školu. Svi smo svjedoci vremena kojem živimo, da se neke stvari zakomplicirale, znamo svi rat u Ukrajini, problema s Kinom, nabavka dijelova, tako da se i nam dogodilo malo problem. Škola treba biti već otvorena, ali nažalost zbog nemogućnosti opremanja totalno, znači nije to da nema ničega, ali pojedini dijelovi fale za neki, mislim da nešto za kuhinju, nešto za laboratori, ali to je obećanje županije i ravnateljice da je sva roba, materijal stigao i da bi se uskoro moglo očekivati otvorenje i stvari preseljenje. Tako da mislim, svi se nadamo da bude sa novom školskom godinom djeca krenula u novu školu. Ovaj objekt, vrijedan gotovo 18,5 milijuna kuna, nudi učenicima sve uvjete kao i škole u većim sredinama, a učenici će u nju seliti na jesen. U općini Pušća održala se dodjela sredstava Laga Sava za mala poljoprivredna gospodarstva. Ukupan iznos raspoloživih sredstava po ovom natječaju iznosio je nešto više od 1.700.000 kuna, a visina potpore po nositelju projekta iznosi oko 15.000 eura. Lokalna akcijska grupa Sava dodijelila je sredstva u sklopu trećeg natječaja za provedbu tipa operacije 1.11, potpora razvoju malih poljoprivrednih gospodarstava. Putem ovog natječaja željelo se pomoći razvoju malih poljoprivrednih gospodarstava putem povećavanja poljoprivredne proizvodnje te podizanja njihove konkurentnosti na tržištu poljoprivrednih proizvoda i efikasnije proizvodnje. Lag Sava danas je dodijelio sredstva za 24 projekta malih poljoprivrednih gospodarstva. 23 projekta ostvarila su potporu od 15.000 eura. Nažalost, evo, za 24. projekt nismo imali punu potporu, već djelomično ljudi su se odlučili, tj. Korisnici su odlučili iskoristiti sredstva koje možemo dati kako bi proveli svoj projekt. Mali poljoprivrednici pokazali su se kao zaista najbolji u provedbi projekata, ne samo u Lagu Sava, već i ostalim lagom
LAG-ovima Republike Hrvatske. Vrlo su brzi, vrlo su učinkoviti u provedbi svojih projekata, tako da vjerujemo da će i ova 24 projekta biti zaista vrlo brzo izvršena i u potpunosti isplaćena. Zahvalan sam LAG-u zato što nisu mijenjali od početka uvjete. Znači, velika je pomoć nama malim poljoprivrednicima i velika je stvar, recimo meni, što su valorizirali agronomski fakultet koji imam, tako da sam tu dobio jako puno bodova. A kaj se tiče uvjete spuniti, bilo je ovak, lila bude, jer ja sam malo starije godišta, pa mlađi imaju veću prednost i više bodova po tem pitanju. Ali imao sam dosta dobrih ovih uvjeta, kaj drugi, dobro, neke još malo treba nekad uškolovati se, ali kad se dobro projekt složi i kad ti ga neko dobro složi, onda je to to. Korisnici su istaknuli zadovoljstvo ostvarenim potporama koje će direktno iskoristiti za povećanje proizvodnje. Ide u mehanizaciju, da, kupovinu traktora novog, jer kod starog traktora smo više bili pod njim nego na njemu, tako da. Da će svakako biti velika pomoć. Ide u poboljšanju kvalitete proizvodnje vina, ide novi rasadni sistem za hlađenje i grijanje bačvi sa vinom i moštom i tako da će biti to sve ono kontrolirano, maksimalno kontrolirano. Voditeljica Laga Sava istaknula i važnost kreiranja plana zajedno s korisnicima za nadolazeće programsko razdoblje kako bi se sukladno njemu mogli prilagoditi daljnji natječaj i maksimalno iskoristiti raspoloživa sredstva. Sada smo u vrlo važnom razdoblju kada planiramo novo programsko razdoblje, nove natječaje koje će se raspisivati do 2027. Tako da bih iskoristila sada i ovo vrijeme da pozovem sve vaše gledatelje da odu na Facebook Laga Sava ili na web stranicu Laga Sava, gdje se nalazi anketa za buduće programsko razdoblje u kojoj oni mogu sada izraziti svoje želje, potrebe, mišljenja o tome što bi trebali do 2027. godine financirati, jer upravo na temelju tih anketa LAG će izraditi strategiju i izraditi će nove natječaje. Ukupan iznos sredstava po ovom natječaju iznosio nešto više od 1.700.000 kuna. U Dubrovici dalje traju radovi na projektu aglomeracije Kraj Donji, odnosno izgradnje kanalizacijske mreže. Radovi se odvijaju na nekoliko lokacija, a ima i novosti vezanih za dovršetak zgrade javne namjene. Radovi na izgradnji kanalizacijske mreže u sklopu aglomeracije Kraj Donji napreduju u skladu sa očekivanjem, a načelnik je istaknuo kako se prema planu kraj radova očekuje u prosincu tekuće godine. Vidjeli ste i sami da smo na području Vučilčeva trenutno otvorili gradilište, kopa se za kanalizaciju. Naravno, istovremeno su aktivna još 3-4 gradilišta konstantno, tako da evo, radovi na aglomeraciji ne staju, idemo dalje i planiramo svakako da to bude u rokovima, kao što je predviđeno ugovorom, da bude do 12. mjeseca sve gotovo na području općine Dubravica. Načelnik je rekao kako se na tjednoj razini na području općine Dubravica izgradi do 400 metara dionice. Što se tiče sanacije prometnica, djelomično se asfaltira, dakle, nakon što se polože cijevi, ali naravno moramo biti svjesni da se ne smije odmah to ni zatrpavati, pošto mora sjest malo teren, odnosno materijal koji je friško navožen. Isto tako treba se sabiti i prema dogovoru sa izvođačem radova obećali su da će svakih tjedan do dva asfaltirati po 300-400 metara dionicu, tako da evo, ja vjerujem da ćemo sad već u 7. mjesecu krenuti. Obećano nam je u Bobovcu da će se negdje oko 15.7. asfaltirati 300-400 metara. Naravno, diže se prašina, ljudi su malo, kako bi rekao, nezadovoljni, ali mi tu jednostavno ne možemo to puno spriječiti. To je takva vrsta radova i moramo se s tim pomiriti. Prema planu, svečano otvorenje zgrade javne namjene očekuje se na obilježavanju dana općine Dubravica. Tako, evo, kao što vidite, ovdje smo, iza mene je gradilište otvoreno, radovi su također u punom zamahu. Mi smo jednostavno sad malo pritisnuli i na neki način izvođače radova da se završe svi radovi
tamo negdje do najkasnije do 15.7. Dakle, tako da stignemo krenuti sa zahtjevom za tehnički pregled i planiramo završetak radova sa danom općine, dakle bit će tu najvjerojatnije onda i svečano otvorenje ove nove zgrade. Završetkom zgrade u planu je da općina dobije ambulantnu, ljekarnu te stomatološku ordinaciju, što će značajno utjecati na život stanovnika općine. U Svetoj nedelji održan je svečani prijem najuspješnijih učenika osnovne škole Vladimir Deščak i osnovne škole Sveta Nedelja te njihovih mentora. Zamjenik gradonačelnika Gabriel Dejak svim zaslužnima dodijelio je priznanja i zahvalnice za uspjeh postignut na državnim natjecanjima. Najuspješnijim učenicima u Svetoj nedelji na primanju u gradskoj upravi dodijeljena su priznanja za izvanredan uspjeh u školskoj godini 2021-2022. Nagrade su primili članovi školskog sportskog društva Žaba Sveta Nedelja za osvojeno prvo mjesto na državnom prvenstvu školskih sportskih društava Republike Hrvatske, te Marko Markoljević za osvojeno prvo mjesto na državnom natjecanju iz biologije. Za početak želim se zahvaliti našem mentoru i ravnatelju naše škole i naravno svim mojim prijateljima koji su sudjelovali na državnom natjecanju. Svima mi je bilo vrlo stresno i vrlo uzbuđujuće. Preživili smo, naravno sad smo svi vrlo ponosni, ponosan sam na njih i stvarno jako sam sretan što smo uspjeli ovakav uspjeh ostvariti i da, evo, baš mi je bilo drago što sam sudjelovao i svima nam je bilo isto dosta teško od tog svog silnog truda što smo uložili i na kraju jako mi je drago što smo i uspjeli to ostvariti i po našim rezultatima i eto. Jako mi je drago i ponosno sam na sve. Pa baš super osjećaj, tamo je bilo društvo super na natjecanju, smještaj bio super, super je bilo sve. Uložio sam puno truda, ići napred sa te nije baš bilo teško, ali bilo izazov tate mamu natjera da me odvezu. Ostalo bilo je super, jako sam ponosan na mentoricu, na roditelje i na moju malu sestricu. Tako je, danas smo imali čast ugostiti naše mlade učenike iz osnovne škole Vladimir Deščak i osnovne škole Sveta Nedelja i te im uručiti prigodne nagrade zbog iznimnog uspjeha na školskim natjecanjima. Evo, momci su osvojili ekipno prvo mjesto državno u sportu i imamo mladića koji je bio državni prvak iz biologije i odlučili smo ih kao gradska uprava prigodno nagraditi. Evo, kraj školske godine, ocjene su zaključene, neki kreće u srednju školu, mislim da dobili su i prigodnu novčanu nagradu, mislim da će im to biti dodatna motivacija za daljnji trud i rad i da ne odustanu, nego da još više zapnuju i težiju, da budu što bolji, da se razvijaju. Evo, iznimno smo ponosni u principu što imamo tako sposobni, vrijedne učenike i drago mi je da smo ih mogli danas primiti i evo prigodnu zahvalu pružiti kroz zahvalnice i nagrade. Istaknuta je velika uloga roditelja i mentora u ovim uspjesima, kao i uloga grada u osiguranju što boljih uvjeta za školovanje na svom području, poput projekta izgradnje nove škole. Sam ponosna na uspjeh svog učenika Marka Markoljevića, radim već 26 godina i ovo je prvi puta da imam učenika koji je prvi na državnom natjecanju. Izuzetno sam ponosna. Treba dosta raditi, mi smo dosta radili. Marko dolazio jutro u 7 na dodatnu i sigurno jedno 20 sati dodatnog rada i mi smo se jako dobro pripremili i Marko je doma učio, tata ga ispitivao, jako, dosta smo radili, ali to je učenik koji sam regulira svoje učenje. Ovo je prije svega, treba se zahvaliti roditeljima i profesorima i mentorima koji su prenijeli svoj entuzijazam na učenike i rade marljivo s njima kako bi oni uspjeli doći do svog cilja, odnosno do tog uspjeha, a isto tako mi kao jedinica lokalne samouprave trudimo se u kontinuitetu ulagati u školski obrazovni sustav u Svetoj Nedelji. Kao što znamo i od prije, evo, gradimo jednu novu školu i težimo k tome da je kroz određeni vremenski period imamo jednosmjensku nastavu gdje će se sigurno rasteretiti to opterećenje u osnovnom školskom sustavu i povećati mogućnost rada u van nastavnim aktivnostima, gdje sam siguran da ćemo iznjedriti još mnoge ovakve dobre i uspješne primjere iz Svete Nedelje.
Ravnatelj osnovne škole Sveta Nedelja Zvonimir Markić ovom je prigodom istaknuo koliko je ponosan na učenike te im zaželio mnogo uspjeha u daljem radu, s obzirom da veći dio učenika osnovne škole Sveta Nedelja kreće u srednju školu ove jeseni. Došli smo do kraja i ovog Zagrebačkog prstena. Do iduće emisije ostanite i dalje uz program Televizije Zapad. Doviđenja.